svi ovaj dio odradili. Dalje. Sve se ovo renovira. Dobra je cesta bila uvijek loša. Ovdje se piše, idemo malo proći jednim dijelom. Proći ćemo malo pješice kroz jedan dio grada. Ovdje je postavljen jedan sloj asfalta u novom tramu koji se u zadnje vrijeme rekonstruira. Vidio smo natpis od ulica Zlatni Viljana i Kralja Cvrtka. Još jedan sloj ovdje mora ići. To se vidi po ovim šahtovima koji vire. Trotoari uređeni s ovim kockicama. Snimli bi to malo i dronom, međutim kiša pada. Ali ne, ovako se možda bolje vidi. Čini mi se da će ovaj parking s lijeve strane, da će se i on uređivati. Ali to vidimo poslije. Doći ćemo još jednom. I obići ćemo cijeli duž ove ulice. Nemoj me uprskat. Ovdje mi se u novom travniku sviđaju ovi trotoari koji su široki. Hoće raditi se ovaj vam parking. Tu je porezna uprava federacije, pola zgrade. A ovo što će biti, da li će ostati hotel koji je nekad bio, ne znam. I ovo će se nešto urediti, ovdje će biti zada autopraona.
neću baš dugo, jer sve nam je nekako isto. Asfaltiran je jedan sloj i to je super. Sređiva se ovaj dio i to je super. Krenut ćemo lijevo da vidimo bazen onda za balote. Da naglasimo, nedjelja je neradni dan u Novom Travniku. Nijedan poslovni prostor, osim kafića, ne radi. Sve čupaju. Idemo proći ovim dijelom. Ovo je bazen. Evo što je velik čovječ. On je ovdje samo na početku dubok. Barem 2 metra, ako ne i više. A dole je sigurno 3-4 metra, ako ne i više. Baš je lijepo. Gradski bazen s tuševima, s terenom za odbojku. A nema šta, lijepo je u pol grada. Blizu svima. Ovdje je još nešto u planu, ali ne znam što. Tu je opet gore tereni za trčanje. Ovo je najviša zgrada u Novom Travniku. Sportski tereni, košarkaški tereni. Evo kako tražim balote. Sad sam saznao da je bila zgrada niska, kraj samog bazena, da je to unutarnji teren za balote ili kuglana. Evo, ispravite me ako griješim. Ili je kuglana ili je za balote. Evo nas opet, glavna ulica. Idemo gore još, ajde kad smo do ovdje došli. Idemo još malo. Zgrada općine. Pošte. Što je ovo? Best. Ne mogu se sjetiti čega je ovo zgrada. I ovaj gore dio je asfaltiran. Ovo gore je kružni tok. Tamo je nekad bio, čini se, trgovina Hari.
tamo gdje bi trebao biti autobuska. I to je to što je sada asfaltirano, ova glavna ulica od Zlatne Ljiljana do kraja ulice Kralja Totka prvog. Lijep novi travnik. Ondje, lijevo gdje su oni auti, se možete isključiti i uključiti se na magistralnu cestu prema Bugojnu. Izlazak iz Lašanske doline. Evo ovako nekako ćemo do ovdje. Mislim da je ovo Kalinska ulica. I kroz novi travnik se ima bome povrat od početka pa do ovog dijela gdje se urbani dio grada završava. Ova bijela zgrada iza i ovaj dio napuštenog prostora, ne znam što je to, kako je tu nekad bio vrtić, napušten je i djapi prazan. Šteta. Ako neko zna oko ovog više, nek napiše u komentar zašto zjapi prazan. A ovdje je jedan fin dječji park. A ovo je zgrada Zavoda za zdravstveno osiguranje. Nova zgrada. U potpunosti vlasništvo zavoda kantona Središnja Bosna. Evo, to je ono sad što smo željeli vidjeti. Ulicu Kralja Totka, Zlatni Ljiljana, odnosno Kalinska i ovaj ovdje dio gradnja ove zgrade. I to je bilo za danas iz Novog Travnika. Lijep pozdrav i do nekog drugog puta. I evo još srednja i osnovna škola Novi Travnik. Tako, evo. Ugodan dan uz ovu kišu.